Napušteni, zaboravljeni, ruševni prostori koje polako zaposjeda priroda čine se poput ostataka neke davne nestale civilizacije. Odmarališta, hoteli, moteli. Ova arhitektura nije starija od 40-50 godina. Nastala je u vrijeme turističkog buma u kojem je na Jadranskoj obali sagrađeno više nego ikad prije ili ikada poslije na ovim prostorima. Brutalnost ogoljelih prostora i melankolija propadanja danas u njih privlači sve više urbanih istraživača, arhitekata i umjetnika, ali i znatiželjnih turista u potrazi za preostacima ne tako davne povijesti. Arhitekt Maroje Mrduljaš, vodeći stručnjak za modernu arhitekturu regije, već godinama vodi grupe suglednih svjetskih sveučilišta po ostacima ove internacionalno vrijedne baštine. Uz njegovu pomoć i naša ekipa krenula istražiti što se s ovim građevinama dogodilo, te kako je moderna arhitektura oblikovala život i sudbine ljudi koji su se njome koristili.